Bivši američki predsjednik Donald Trump smatra da postoji 100% šansi da će se u Sjedinjenim američkim državama dogoditi teroristički napad. Naša zemlja ide u pakao zbog nesposobnih ili loših ljudi. Teroristi pristižu nekontrolisano iz cijelog svijeta i postoji 100% šansa da će doći do velikog terorističkog napada u Sjedinjenim američkim državama, rekao je Trump na predizbornom skupu u Nevadi. Trump je veliki dio govora posvetio situaciji na južnoj američkoj granici sa Meksikom, ponovo obećavši da će pokrenuti najveću operaciju deportacije u Americi, prenosi Reuters. Prema istraživanjima javnog mijenja, problem imigracije i situacija na južnoj granici, koju je od kada je sadašnji američki predsjednik Joseph Biden preuzeo dužnost 2021. godine, prešao rekordan broj imigranata. Prema istraživanjima javnog mijenja, problem imigracije i situacija na južnoj granici, koju je od kada je sadašnji američki predsjednik Joseph Biden preuzeo dužnost 2021. godine, prešao rekordan broj imigranata, predstavljaju jedno od glavnih pitanja na ovogodišnjim predsjedničkim izborima u Sjedinjenim američkim državama. Trump je ranije iznio svoje protivljenje nacrtu sporazuma o granici o kojem se pregovara u američkom kongresu, a koji je Biden opisao kao najčvršći i najpravedniji niz mogućih reformi, koji će, ako bude usvojen, omogućiti predsjedniku da u vanrednim okolnostima zatvori granicu. Loš dogovor o granici gori je od toga da nema nikakvog, napisao je Trump na društvenoj mreži.